Nećete vjerovati koliku bombu Gattuso ima u rukama u Hajduku. Otkako je preuzeo momčad, suočio se s ogromnim izazovom. Kako smanjiti pritisak na Marka Livaju? Naš as praktički sam nosi momčad, a ovisnost Hajduka o njemu već je postala hitan problem. I gledajte, situacija uopće nije lagana. Navijači su zabrinuti zbog ove situacije i to s dobrim razlogom. Livaja je već pokazao da je fenomen, ali čak i najboljim igračima treba podrška. Što će Gattuso učiniti kako bi osigurao da momčad ne ovisi samo o jednom igraču? Hoće li uspjeti pronaći rješenje ili će dodatno opteretiti našeg asa? I još nešto, pritisak ne dolazi samo s terena. Mediji i navijači traže odgovore i naravno rezultate. Ima li Gattuso neki as u rukavu kako bi iznenadio sve i izvukao momčad iz ove situacije? Ili nas čeka još teža sezona? Ključno pitanje je kako će se novi trener nositi s ovom ogromnom odgovornošću. Hoće li Gattuso pronaći savršenu ravnotežu i pretvoriti Hajduk u čvršću momčad manje ovisnu o jednom igraču? Ostaje za vidjeti, ali jedno je sigurno. Mora djelovati brzo jer je sezona već počela, a izazovi samo rastu. Dakle, ako želite znati sve detalje o ovoj eksplozivnoj situaciji i kako Gattuso planira riješiti ovaj problem, ostavite like i pretplatite se na kanal. Jer ova priča će još dugo biti tema razgovora i ne želite propustiti nijedan detalj. Sada, ostaje da vidimo kako će Gattuso riješiti ovu bombu koja mu je pala u krilo. Hoće li uspjeti transformirati Hajduk i olakšati teret na Livaji? Budite u toku, jer odgovor može doći u bilo kojem trenutku.